Dobro jutro iz DM vježbaonice. I danas sam pripremila vježbe na stolici. 10 minuta nije puno, ali vašem tijelu će puno značiti. Znači, sjedimo na stolicu, bitno je da su noge pod pravim kutem. Udobno se smjestite i idemo napraviti vježbu za kvadriceps. Tako da odignete jednu nogu, zadržite ovaj položaj i vratimo nazad. Naizmjenično ćemo raditi jednu, pa drugu. I vratimo nazad. Hop, zadržati nekoliko sekundi i vratiti u početnu poziciju. Sljedeća vježba, neka bude vježba za listove, tako da bebu stavite u svoje krilo, a moja je upravo negdje otpuzala. To će vam biti dodatno opterećenje i znači u ovoj poziciji i podižete se na prste. Beba je na vama zbog boljeg otpora. I vježbu ponovite 10 puta. Ili možete si sami davati otpor sa svojim rukama. I treća vježba neka bude vježba za triceps, tako da ćete se držati za rub stolice, neka ona bude čvrsta i idemo se spuštati dolje. Hop, zadržati poziciju i vratiti se gore. Naravno, nemojte preopteretiti svoje tijelo, napravite za početak onoliko puta koliko smatrate da možete. Ali 7 do 10 puta bi bilo u redu. Odlično. Vratite se u svoju poziciju, sjedeći položaj. Ovdje možete iskoristiti bočice pune vode. Idemo napraviti vježbe za biceps. Napravite to s malo težim bočicama. I zamijenimo druga ruka. Evo, danas smo osnažili malo svoje tijelo, a mi se vidimo iduće subote. Bok!